Pozdrav svima, ja sam Dragutin Pečnjak, hrvatski reprezentativac u pikadu. Dobrodošli u Darts Point. Pozdrav Drago, dobrodošao na naš Darts Point TV kanal. Ti si naš dugogodišnji prijatelj, dugogodišnji igrač pikada, reprezentativac. Pa za početak, evo možda najbolje da se sam predstaviš, kada si počeo svoju karijeru pikado igrača i kako je to izgledalo u početku, kako je danas. Bolje vas našao, pozdrav i vama, hvala što ste me zvali. Pitate kad sam počeo davne, 93. na soft tipu na aparatima po kafićima jer je to jedino bilo dostupno. Onda za igrat, igralo se svukuda, zanimljiva je bila igra za većinu nas, malo za ubijanje vremena. Poslije se to razvilo u ekipni sport pa se natjecalo i ekipno i pojedinačno na razini županija, države. Tu sam igrao do nekakve 98. 99. kad sam malo stao pa sam ponovo krenuo 2008. di ga sad igram 12 godina bez prestanka. Nekoliko godina si nastupao za reprezentaciju Hrvatske koji bilježi vrhunske rezultate u pikadu, možeš li nešto izdvojiti? Pa ja sam jedno 5 godina sam u hrvatskoj reprezentaciji, naravno uvijek je najslađe pobijediti za reprezentaciju i biti prvi u Europi. Trenutno nemamo danjih natjecanja poslije Europe, uz to sam igrao još i Champions ligu europsku i to smo osvojili jedne godine. Osvojili smo europsko prvenstvo parova, Ivica Cavrić i ja, znači u disciplini muških parova. I još je bilo tu dobrih rezultata, ali uvijek se vraćamo na uspjeh reprezentacije koja krasi cijelu domovinu. Prošle godine prvi puta u povijesti Hrvatska je nastupila na svjetskom pikado prvenstvu pod okriljem Svjetske pikado federacije u Rumunjskoj. Kakvi su tvoja sjećanja tamo, iskustva? Ma ne, savršeno je bilo i bilo je nešto novo. Neki novi tip natjecanja, malo smo bili novi u tome i kak velite vi 25. nije loše na pola doći sa svima onima koji se bore tamo godinama. Takvo nešto kod nas nažalost još nema, ali ajde, hvala Bogu krenulo je pa će vjerujem jedan dan doći i kod nas i više natjecanja takvih biti za nove naraštaje koji idu u pikadu. Tamo smo za dlaku izgubili od reprezentacije Singapura. Hong Kong, Paul Lim i društvo. Paul Lim nas je malo koštao. Da nije on, nego ovi ostali. Pa mene je baš on. Pikado je u Hrvatskoj amaterski sport, praktički profesionalca ni nemamo. Imamo jednoga koji se profesionalno bavi pikadom, naravno Boris Krčmar koji je jučer uspio osvojiti nastup na svjetskom prvenstvu. Čestitam u ovo ime. Svaka čast, bilo je tu još naših natjecatelja koji su išli, ja nisam mogao ići, bio sam spriječen, koji su imali isto jako dobre rezultate. Samo je on, nažalost, profesionalno u tome, ostali smo svi amaterski se bavimo s tim jer drugčije nema. Znači radite svoj posao 8-12 sati dnevno, nakon toga igrate pikado, trenirate i tako da. Naravno, kako ko, neko ima fizički posao, neko ima drugčiji posao, ali većinom svi radimo da bismo mogli se malo maknuti pa igrati pikado. Ako nije tajna, čime se ti baviš? Bila bi to reklama, ja radim na krovima, tako da... Znači s krova ravno na metu? Da, u principu da. Koliko često tjedno treniraš? Pa do 2 puta tjedno, koliko stignem, zavisi od vremena. Već kad smo na temi treninga i tako, voljeli bi da nam pokažeš nekakvu vježbu kako bi pomogli našim pikado igračima. Kad se tiče vježbi, ja ih previše ne znam samo da treba biti uporan kao i svemu, tako da kogod želi mora biti uporan, ali nakon nekog vremena to postane ovisnost pa svi idu na nekakva natjecanja ili negdje idu trenirati pikado. Znači čim više trenirati i samo opustiti glavu. U ponudi Darts Pointa imamo pikado strelice sa tvojim potpisom. Da, moj prijatelj Slaven Kovačević i ja smo probali dizajnirati jedne strelice s obzirom da imam malo hrapavije prste. Pa smo napravili strelice sa finim mikrogripom. Imamo u 2 varijante, za steel darts u 24 grama, za soft darts u 22 grama. Dobro leže, barem meni dobro leže u prstima, kogod ne vjeruje morat će ih kupiti pa će i on saznat. Sve detalje o strelicama možete pronaći na web stranici Darts Pointa. Vratit ću se opet malo na trening. Ima li smisla stalno gađati triple 20 ili na treningu? Naravno da ne. Trenirati treba sve brojeve,
čim više ne se samo fokusirati na jedan broj, jer da biste došli do nužnog izlaza morate iskoristiti sve brojeve koji su na tabli. Pa i kad se malo zakomplicira morate znati pogoditi onaj mali broj da bi se izjednačilo ili ispario broj pa da biste mogli izaći. Mi igramo double out pa na double out van. Vratit ću se malo na natjecanja, natječu se igrači online, na online turnirima, znam da ti to radiš konstantno. Tu ćemo izdvojiti naravno COVID turnir od dečki iz Dalmacije što su organizirali još na početku korona krize koji je vrlo uspješan. Tu si isto ostvario odličan rezultat. Da, tu sam bio četvrti u završnoj listi, sam završio na 4. mjestu i igrao sam sa puno dobrih svjetskih igrača poznatih koji čak i na PDC-u nastupaju i naravno nisam baš dobro prošao od njih, ali ok, svako iskustvo je dobro. Trenutno igram Champions ligu Covida gdje smo podijeljeni u skupine po regijama, gdje sam prošao kao drugi u svojoj skupini i nastavio natjecanje među 64 najbolja. Trenutno sam među 32, vidit ćemo kako će završiti taj turnir do kraja. Idemo sada predstaviti roker strelice Dragutina Pečnjaka. Dizajnirali smo ih u suradnji sa tobom prema tvojim željama i potrebama, pa daj nam ih malo pobliže opiši. Krenuli bi sa Steel Dart strelicama, težina samog tijela je 24 grama, riječ je o tungstenu 90%, nastavci su Darts Point Plus koji imaju poseban utor u sebi i nije potrebna upotreba prstena. I da čujemo, koje je mišljenje? Zadovoljan jesam, naravno radili smo ih zajedno. Strelice su, kako ste rekli, 24 grama, sa Darts Point Plus nastavcima gdje ne treba prsten, gdje ne mre strelica zapet u prsten da ne bi ušla nezapiknuta u metu jer jedino se broji ona koja je u meti. Što se tiče samog tijela strelice, na sebi ima mikrogrip, znači male utočiće di prsti uhvate cijelu strelicu i di možete uvijek osjetiti težinu i šta ona radi u vašoj ruci i kako stoji. Nemaju nekakve posebne utore, veće, manje, nemaju zadebljanja na sebi, one su prilično ravne. One su poprilično ravne, malo su deblje čisto radi težine, ali nema posebnih utora za prste. Nekome paše s utorima, meni osobno ne. Vidio sam da su neki ljudi čak i kupili te strelice, da su igrali s njima. Ne znam, velim, svaki ima po svojem, ali Dobro, mi u prodaju imamo strelice svih eminentnih svjetskih igrača, uključujući i neke domaće što pokušavamo pomoći. Tu si ti, Alana Ljubića, imamo u pripremi još neke, prodajemo strelice i Borisa Krčmara koje proizvodi drugi proizvođač iz Japana. Sve to možete naći na stranicama Darts Pointa i sve detalje. Inače, strelice dolaze u prodaju u kompletu sa stalkom drvenim za strelice koji paše i za stil i za soft tip. I u limenci našoj popularnoj koja može koristiti kasnije za spremanje koje kakve opreme ili možda limenke pide. Imamo i soft tip varijantu. Soft tip, slična varijanta, 2 grama lakše strelice, znači na nju se sve je isto u tijelu, sve je isto u nastavku, sve je isto u percu, jedino je plastični je vrh koji se gore naravno montira koji na svaku drugu, svi igrači pikada to znaju. Kažem, 22 grama su teške, nekima su preteške, ljudi igraju i sa 16 grama i sa 18. Meni paše malo teža da ju osjetim u ruci i s njima sam zadovoljan, igram već dobre 2 godine s njima i nemam nikakvih zamjerki. Koje ti koristiš, koje su tebi najbolje? Ja koristim dugačke špice čisto radi toga jer mi je ista stvar onda u dužini strelice soft i steel. Ako bi mi bila kraća onda me to valjda počne smetati, možda čisto radi glave. Ne znam, ali kad naučim na neku dužinu tog nastavka, tog vrha, onda sam probao i u softu staviti taj dugački vrh da bi mi lakše bilo. Zašto nastavci pucaju? Sama špica je plastična, zapikne se u onu plastiku koja je na meti, puknuće, morate mijenjati. Isto tako je nastavak ili plastični ili najlonski, znači nije vječan, ne može vječno trajati, pašće na pod, pašće na pločicu, lupit će se u nešto, puknuće, stavite u džep, puknuće. Znači neće puknuti od zabijanja u metu, nego od padanja na pod. Od padanja na pod, nije pukla strelica, nije se potrgala strelica, to svi znamo, znači ovaj dio se mijenja. Znači li to neko koji je precizniji da mu manje pucaju nastavci? Ma ne, opet padne dole jer znaju nekad biti mete loše pa onda znaju past strelice.
to nema veze s preciznošću. To je čisto kakva je koja tabla, kakav je koji aparat, s obzirom da pričamo baš o soft tipu. Što se tiče perca, oni su najlonski, znaju se poderat, dobijete 3 seta da će trajati godinu dana, dobijete 3 seta da će trajati mjesec dana, ovisno koliko puno bacate, koliko blizu jednu strelicu druge bacate, tu se one znaju oštetiti. Znači češći trening, Češći preciznije trening, gađanje malo i više više se troši materijal. Naravno, svaki sport košta na neki način. Dotakli bi se ovom prilikom i hvale vrijedne akcije Darts Pointa gdje pomažemo dječjoj bolnici u Klaićevoj na način da svu prodaju od Krog Grip Picado strelica doniramo sredstva u bolnici. Do sada smo prikupili preko 12.000 kuna. Neki dan smo to donirali, oni su svi jako sretni, mi smo sretni, pa bi evo samo riječ dvije i o tim strelicama. Ti si već kupio koji komplet? Ja sam kupio 2 kompleta, jedan sebi, jedan svojem prijatelju kojemu sam poklonio. Znači strelice su lijepo dizajnirane kao šahovnica hrvatska. Sva sredstva od prodaje toga ide donacija kliničkoj bolnici u Klaićevoj. U Klaićevoj, točno. I od kutije koja je također ima lijepu sliku, lijepo sve na sebi. Čisto nije bitno da li s njima igrate, barem ste pomogli nekome, imate nekakvu uspomenu od toga. Pa svakome predlažem da ih kupi čisto radi pomoći djeci. Osim što je grip u obliku šahovnice, grip je vrlo jak, što nekima igračima i ne odgovara, a neki baš traže nešto takvoga. Meni nije prejak, ja imam malo hrapaviju kožu na rukama, grip je jako dobar, ja sam čak i igrao malo s njima. Jedino što nije onak sitni kod mene gdje sam ja navikao, pa mi tu malo zna nešto zasmetat, ali strelice su super, evo i prijatelji s kluba mi igra s njima, uzeo ih je igra, veli da su jako dobre. Te su nešto lakše od mojih pa ne igram s njima jer su one 20 grama, a ja igram sa 4 grama teže pa mi tu ne odgovara. 21 gram su stil i 19 grama soft tip. Vjerojatno nekome to smeta, meni da. Dobro, ako vam se sviđa, pomozite Klaićevoj. Klaićeva je nažalost stradala i u potresu 22.3. nakon toga i u poplavi koja je bila velika u Zagrebu, tako da puno nedaća za Klaićevu, ali evo, svi skupa pa nešto možemo i napraviti. Drago, puno hvala na posjeti, bilo nam je drago ugostite, evo nadamo se da ćemo se vidjeti uskoro ponovo, a gledatelje pozdravljam i neka prate YouTube kanal Darts Pointa. Hvala lijepo što ste me zvali, hvala lijepo svima što su me saslušali, nadam se da sam pomogao igračima koji će početi ili koji igraju. Gledajte i dalje Darts Point TV.